Šok i nevjerica potresa državnu upravu nakon što su ustanovili da njihov službenik ne spava, već da je 3 mjeseca mrtav. Jutros smo u Gradskom uredu za katastar i geodetske poslove svjedočili stravi i užasu kad su zaposlenici shvatili da njihov voljeni kolega na šalteru ne spava, već da je mrtav i to već 3 mjeseca. Pokojnog Ante kolega će se sjećati kao vrlo tihog spavača koji je rijetko hrkao, a na provokacije iznerviranih stranaka ostao bi uglavnom smiren i usnuo. Da nešto nije u redu, primijetio je njegov rođak kad mu je saopćio vijest o povišici na kojoj je ostao mrtav hladan. Policija još uvijek ne zna uzrok smrti, ali njegovi kolege smatraju kako ga je višegodišnji stres, prouzročen intenzivnim košmarima, ipak na kraju dotukao. Nesretni Ante bit će pokopan na zagrebačkom Mirogoju, gdje će uz sve zaslužene počasti biti i posthumno učlanjen u HDZ, jer bi bilo šteta da se glas baci. Newsbar FM, svakodnevno na Gold FM-u.